Proslava Stepinčeva u župi blaženog Alojzija Stepinca na Trnjanskoj Savici započela je u prošlu subotu biblijsko-likovnom glazbenom radionicom za osnovnu školsku djecu, a završit će svečanom svetom misom na spomendan proglašenja blaženim kardinala Alojzija Stepinca u nedjelju 3. listopada. Drugi dan trodnevnice započeo je svetom misom koji je preslavio velečasni Marko Čolak. Uslijedilo je cijelonoćno euharistijsko klanjanje te molitvena šetnja. Program je evo, za trodnevnicu vrlo jednostavan. Svakoga dana krunica, litanija blaženog Alojzija Stepinca, sveta misa, nakon mise dodatni program. U četvrtak imali smo kratko euharistijsko klanjanje, oko pola sata otprilike, a u petak na početku mjeseca listopada, misijskog mjeseca, mjeseca svete male Terezije i marijanskog mjeseca, imat ćemo cijelonoćno klanjanje kao što imamo svakoga prvog petka u mjesecu. No ovaj puta uz to euharistijsko klanjanje koje je u kapelici već odmah nakon svete mise započelo i traje do ranoga jutra, u međuvremenu će se vjernici okupljeni u nekoliko skupina uputiti s upaljenim svijećama po svim ulicama naše župe. Vjernici su u molitvenoj šetnji, takozvanoj walk and pray, promatrali i obilazili područja te prikupljali molitvene nakane za konkretne potrebe ljudi koji žive na tom području. Te iste nakane se na kraju šetnje razvrstavaju po skupinama i po završetku cijelonoćnog klanjanja prikazuju gospodinu kao molitveni zazivi. Kad mogu, dođe mi puno mi znači, ali evo večeras posebno zbog šetnje. To je naša Savica, naša župa u uvjetima kakve imamo, kao što sami znate, ali zato se idemo pomoliti da ipak jednog dana imamo crkvu i bolju, veću lokaciju. Pa u procesiji u tišini moli svaki pojedinac posebno, stanemo dva puta i onda je to prilika da kažemo tko je po putu u tišini za što molio. To su molitve od osobnih molitva, molitve za susjede, prijatelje, za stanovnike Savice prvenstveno i eventualno nekakve osobne nakane. Molimo u procesiji sa svijećama i vratimo se tu ispred pastoralnog i završavamo sa klanjanjem. Poruka molitvene šetnje ima i evangelizacijski karakter koji potiče vjernike na javno svjedočenje svoje vjere, pozivajući sve ljude na obraćenje i spasenje duše. Izići dakle u javni prostor iz ove sigurnosti četiri zida naše sakristije, takozvane odnosno pastoralnog centra ili neke župne crkve gdje god to bilo, na one putove kojima se svakodnevno hoda i po stotinu puta, na one ceste na kojima se odvija sav život praktički u jednog mjesta, jednog kvarta naše župne zajednice, i na tim uobičnim mjestima pokazati ne samo pripadnost Kristu, nego da Krist treba svim ljudima, ne samo nama koji smo to već upoznali ili se trudimo približiti Kristu, nego svakom čovjeku, jer je Krist za svakoga prolio svoju krv. I želimo evo donijeti njegovo svjetlo kroz te upaljene svijeće kao jedan mali znak, svjetlo koje svijetli u tami i kojega tama ne može prevladati. Svečano misno slavlje na sam blagdan u 10 sati u dvorištu osnovne škole Jure Kaštelana predvodi prijašnji župnik velečasni Vjekoslav Jakopović, u čije vrijeme je uređen pastoralni centar i blagoslovljena kapela.